Kako prepoznati jesmo li pod utjecajem demona? Znači, govorimo o utjecaju demona. Demon ne mora biti u tebi. Ti ne moraš biti opsjednut, ne moraš biti posjednut, ne moraš biti ništa kriv. Možeš biti svet, a da isto vrijeme imaš velikih problema sa demonima. Svi ih mi imamo. Ja sam tu radio listu, pa sam onda skužio da Derek Prince to već napravio davno prije mene, pa sam prepisao Dereka Princa 9 tih indikacija i kad sam ih razmišljao, ipak sam našao jednu koju ja imam problema s demonom, a ta je 10. Što je to? Prvo, znači slušajte to dobro, probajte vidjeti da li se to tebi događa, da li ti imaš takvih problema. Mame primamljuju, privlače te da činiš ono što ne bi trebao činiti, grešiti. Imaš osjećaj kao da te nekad privlači. Da, zaboravio sam reći da demoni djeluju izravno preko misli